Evo sad par riječi, znači kako možete povećati inicijalnih 2 GB slobodnog prostora. Prva stvar koju možete napraviti je, znači, otići na ovaj, znači, osnovni home page na webu od Dropboxa i kliknete, znači, na Get Started. Tamo, znači, ja sam to već popunio i dobio sam sve ukupno 250 MB. I još sam nakon toga dobio 500 MB za nešto drugo, što ću malo kasnije vam reći. Znači, ovo su neke dosta jednostavne stvari koje možete napraviti i, znači, zaraditi 250 MB slobodnog prostora. Mislim da ne treba tome puno priče, vidite sami šta se traži od vas, tako da to možete vrlo jednostavno napraviti. Druga stvar koju možete napraviti je, znači, otići ovdje na Get Free Space. To nam se novi, znači, prozor u kojem, znači, vidite kako možete doći do određene količine slobodnog prostora. Znači, mislim, ne treba čitati, znači, sve što piše. Najveću količinu možete dobiti tako da šerate, odnosno da širite Dropbox zajednicu, odnosno pozivate svoje prijatelje kojima, znači, kad pošaljete pozivnicu i kada oni odluče napraviti Dropbox account, mogu, znači, dobiti, odnosno vi možete dobiti na ime 500 MB po prijatelju kojeg pozovite u Dropbox zajednicu.